Počela davne 68. kad sam došao učiti zanat kod obrtnika Oreškovića i tamo sam proveo 3 godine, išao u vojsku i krenuo praktički razmišljajući svojim putem. Otišao sam raditi kod gospodina Krznarića, tamo sam bio 3 godine i 77. sam ušao u zajedničku zanatsku radnju kod gospodina Veverca gdje je on je bio po struci faser, to je jedan dio u zlatarskoj struci, tako da sam usput naučio i taj zanat. I osamostalio se 80. godine. 3 godine smo bili u zajedničkoj i od tada sam, evo, do sada ovdje. To je punih 40 godina obrtničkog staža. Sva moguća područja koje zlatarska struka može zamisliti sam radio. Od najjednostavnijih stvari, od reparatura, od modernih stvari, radim po narudžbi, za to sam se specijalizirao i pokušavam raditi drugačije nego što inače zlatarska struka radi, a to je na način da dogovor s mušterijom postižemo najbolje rezultate. Radim za svoj gušt kućište zlatnog sata isključivo ručnom tehnikom. Nema nikakve strojne obrade, osim pomoćni alati koji služe da bi se to moglo postići. To je vrhunac, ja mislim, u zlatarskoj struci, jer se u to niko ne usudi ući. Ja sam Janko Fukać, zlatarski majstor sa statusom umjetničkog zanata.